Jedan od posljednjih velikih intervjua. Čiro Blažević u razgovoru s jednim od svojih vatrenih sinova. Taj koncentrat talenta kojeg sam ja imao, ja sebe optužujem. On je morao biti prvak svijeta. O najtežim iskušenjima, putu od siromaštva do planetarne popularnosti i uspjesima po kojima ćemo ga pamtiti. Boga mi ja ode u povijest, zahvaljujem Dinamu i Zajcu i Mlinariću i Deveriću i mladićima koji su tada dali sve da daju potvrdu onoga što sam ja rekao da smo najbolji. O životu, ljubavi ljudima, iskreno i emotivno, jer drugačije nije znao. A ja sam bio neki Čiro kojeg ste vi isto volili jer ste shvatili da živim za to i da vam ne pričam gluposti. Neuspjeh prvaka s Marijom Stanićem. In memoriam, Miroslav Čiro Blažević. Ponedjeljak u 20 sati.